Štovani gledatelji, prva smo ekipa koja se uopće javlja sa Kobiljače odavde kraj Kiseljaka, graničnog punkta prema Sarajevu, kojeg drže postrojbe Hrvatskog vijeća obrane. Odmah iza ove koje su srpsko-četničke snage koje drže Sarajevo u blokadi već mjesecima. Odavde Sarajevo nije daleko ni 20 km, mnogi tvrde da je daleko kao odavde do vječnosti. Kroz ovaj punkt preko ove ceste prošla je sva pomoć proteklih ratnih mjeseci napaćenom Sarajevu. Iz Sarajeva međutim već tjednima na račun Kiseljaka stižu gotovo i od zvaničnih organa optužbe o navodnoj suradnji Hrvatskog vijeća obrane i četničkih snaga ovdje na Kobiljači. Kao dokaz navodi se i snimak takozvane srpske televizije na Palama, koja, kako se tvrdi, prikazuje pripadnika Hrvatskog vijeća obrane i četničkih snaga da se grle ovdje na Kobiljači. Koliko je to točno? To lažu oni kojima ovaj punkt najviše koristi, koji najviše imaju od toga koristi. Zato nas i optužuju da mi sarađujemo s četnicima, što nije uopće tačno. Mi smo u Hrvatskom vijeću obrane, mi čuvamo svoju teritoriju, nećemo tuđi i tako. To nije tačno, neće biti toga da se mi grlimo s nekim i ljubimo, a dejstvuje po nama. Ipak činjenica je da ima dosta ovdje prometa, evo, osobnih automobila, autobusa, dakle nešto tu ipak postoji. Što je to? Ja vam mogu reći da je ovo jedini punkt koji ima vezu sa Sarajevom. Svi ljudi pametni trebaju da shvate da je kroz ovaj punkt pošlo dosta djece, staraca, žena i mnogi konvoji, evo koji sada upravo vidite, koji će sada proći, evo umprofori, upravo tu se čekuje. Prema tome, i prija su bili ratovi, i prija se vršla i trampa robe, i protok novca, i kapitala, i ljudi, pa prema tome ja mislim da to nije nikakva grijeh da nas za to optužuje.